U nastavku programa i dalje o lokalnim izborima koji su u nedjelju, s nama je sada saborska zastupnica Nove ljevice i kandidatkinja za Zagrebačku skupštinu Rada Borić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav gledateljicama i gledateljima. Evo da se nadovežemo na ovo što smo malo prije čuli. Je li vama nezamislivo da Vesna Škare-Ožbolt da potporu vašem kandidatu Tomaševiću? Pa ne vidim što bi bilo sporno. U drugom krugu će ljudi ipak davati neke, rekla bih, ne preporuke ili će pozvati birače da izađu, ali nisam sigurna da će gospođa Škare-Ožbolt svojim biračima reći ili uprijeti prstom za koga trebaju glasati. Sigurno će ljude pozvati da iskoriste svoje demokratsko pravo ukoliko ona ne uđe u drugi krug. Mislim da se dešavaju jako zgodne ove političke, rekla bih, i zakulisne i različite igre unutar desnog spektra i podmetanja. Čini mi se da u ovoj kampanji, evo ulazimo u posljednji tjedan, se izlače i stvari koje doista ovaj puta nemaju prave veze sa kako bi se ovaj grad unaprijedio, učinio boljim, tako da se koriste apsolutno besmisleno. Evo, malo prije smo i u prilogu vidjeli kako se napada naš kandidat Tomašević, kako je moguće da jedna stranka, a to su suverenisti, nema ideju kako bi se moglo bolje upravljati gradom, pa se bavi Tomaševićem i to rekla bih na jedan prilično glup način. Dakle, oni čak i nemaju svog kandidata, zbog čega im je važno da baš idu na Tomaševića, da li oni rade neku kampanju za nekog, mislite možda da ide to u tom pravcu? Pa bojim se da su ovdje te podjele u zemlji, nažalost, na ono što bi bilo desno i lijevo, pa evo tako je ova priča sa Lubenicom, koja da kako i vani zeleno-ljeve stranke čak i koriste simbolično Lubenicu, ništa nije sporno s Lubenicom, ali reći da je li nama srce crveno, to je vjerojatno neka poruka za birače desnog spektra. Mislim da je to posve promašeno, a mislim da bi možda bilo i utuživo kada bismo se time htjeli baviti, a i kolega Tomašević, za razliku od svih, ja mislim, kandidata, nikada nije išao ni s jednom rečenicom protiv bilo koga od svojih kolega. To ne znači zato što je u boljoj poziciji, on jeste, ali mislim da je to upravo on i da je to njegov karakter. A mislim da je stvarno utuživo imati sliku Tomaševića, pola Tomaševića i pola Soroša. Mislim, ta neka opsjednutost desnice, da je netko drugi zamislio koja će to vlast doći u Hrvatsku, mislim da vrijeđa i biračko tijelo i građane Hrvatske. Dakle, nama će netko drugi izabrati kojim će smjerom ići ne samo Zagreb, nego i država, što je apsolutno besmisleno. Da, prije vas je ovdje gostovao predsjednik kluba Domovinskog pokreta, koji se isto osvrnuo na ovaj dio nastanka platforme Možemo, financiranja koje je dolazilo izvana. Vi ste očito onda po njemu nekakav projekt koje strane sile podupiru, navezano na ovo što ste vi sada malo prije spomenuli. Dakle, spominjaju tu nekakve zaklade, kako to sve skupa nije dobro, da bi bilo bolje da se to sve događa u samoj Hrvatskoj, a ne da nekako da taj novac stiže izvana i da zapravo određene očito strane interesne skupine rade na tome da platforma Možemo postane faktor u Hrvatskoj. Pa mislim da je on pobrkao lončiće. Dakle, sva podrška koja je dolazila iz inozemstva dolazila je za civilno društvo, u udruge u koje smo mi bili uključeni. Dakle, nije dolazila u stranke. Kao što znate, da je i hrvatskim zakonima, a mi doista i na to pazimo, i ne zato što pazimo, ne smiju se financirati političke stranke ako znate bilo kojeg stranskog donatora, u njihovim dokumentima to stoji. Dakle, svako od nas se prije koji se bavio radom u udrugama civilnog društva, kao što je Tomislav bio, ne znam, u zelenoj akciji. Dobro, ali gospodin Bartulica sad dovodi u pitanje da to smišljen je plan. Dakle, vi ste najprije bili pripadnici civilnog društva, aktivisti koji su na kraju organizirali se u političku stranku. Pa recimo, ja sam možda jako dobar primjer kad sam ušla nakon dugo vremena svog feminističkog aktivizma. Mnoge moje prijateljice i prijatelji malo su sa zazirom gledali moj ulazak u mainstream politiku, ali ja sam doista prepoznala da u jednom trenutku kao aktivisti mi možemo biti na cesti, možemo imati odlične projekte, možemo zagovarati demokraciju, ljudska prava,
ali nemate mogućnost mijenjati zakone i nemate mogućnosti mijenjati upravljanje sustavima, kao što je, na primjer, u gradu Zagrebu. I ta priča da smo mi došli iz aktivizma, pa to je doista i neki, rekla bih, i legitimni put. Dakle, mi smo svoje odradili aktivistički, vidjeli smo što bi u društvu trebalo mijenjati, znamo da se to ne može mijenjati na pozicijama na kojima jesmo. Ali ta priča o tome, pa gospodina Bartulicu bi trebalo pitati, neka kaže kako, koje udruge financiraju njegove stranke i, dakle, udruge u kojima je on i dan danas aktivan, a te udruge mi svi znamo koje su i jednako tako znamo koga financira. I nikad nam nije palo na pamet da miješamo aktivizam politički, da li desnoga ili lijevoga spektra i onoga što bi bila politika, ovo što sada zovemo politika politike. I ako se sjećate, i premijer je kada smo kao samo naš četvoro je bilo u Skupštini. Pogledajte koja je to promjena iz zeleno-ljevoga bloka, da ćemo mi možda imati sada 20 ljudi u Skupštini, zato što smo bili i uporni, ali smo imali i znanje. I nije pitanje ovo da li je netko imao radni odnos, kao što govore Tomislavu. Pa raditi projekte koje dobiješ iz Evropske unije, i to milijunske projekte, Boga mi trebaš znati upravljati njima i znati njihove financije. Znači, mislim da je ova priča oko neiskustva... Kad nije bio poduzetnik i to se ne onda jednostavno u ovim nekim... Pa znate koliko imamo poduzetnika izuzetno neuspješnih, ali vjerujte mi, ako imate projekt koji vrijedi milijun eura i koji je novac dobiven izvana, kako oni to govore, sad je Evropska unija je vjerojatno soroševska, dakle, ako dobijete sredstva, vi s tim sredstvima morate itekako znati upravljati i do jednog eura ili jednog centa ga i opravdati i pokazati da vaš projekt je bio i valjan, da biste dobili i neka sljedeća sredstva. Dobro, vjerujete da u ovom tjednu ona će biti kampanja još prljavija, da će se izvlačiti, a pogotovo u drugom krugu kada će biti jasno koja su to dva kandidata koja će se sučeliti, dakle, dva jedna bespoštedne borbe za što veći i bolji plasman i naklonost birača. Očekujete li da će tu se ići isto nisko i da bi se nešto išlo kopati protiv gospodina Tomaševića što bi moglo izazvati neko odbijanje kod njegovih birača? Pa mislim da sve što su htjeli iskopati, vjerojatno bi već iskopali. Kao što vidite, osim ovakvih besmislica, lubeničasto soroševskih, ne mogu pronaći apsolutno ništa. Kolega Tomašević je izuzetno vrijedan, pažljiv, ima znanje o upravljanju gradu Zagrebom. Rekla bih, usudila bi se reći da bi mogao sam u nekom sučeljavanju protiv svih kandidata pokazati koliko dobro poznaje Zagreb. Već i činjenicom da je 4 bio tamo i svjedoče, na primjer, što je sve gospodin Filipović podržao u tom istom Zagrebu, a o gospođi, da kako, Pavičić-Vukičević, da i ne govorim. Dobro, kaže on, može se sve riješi već u prvom krugu. Je li moguće da u nedjelju dobijemo gradonačelnika Zagreba? Moguće. I voljela bih da je tako. Evo, možda bismo ušparali nešto financijskih sredstava odmah i na taj način. Ali kao što ste vidjeli, sve ankete, bez obzira vjerovao gospodin Bartulica ili gospođa Jelena Pavičić-Vukičević, anketama pokazuju, bez obzira s kim će biti u srazu u drugome krugu, da će pobijediti. Dakle, na neki način, činjenicu da znamo da imamo gradonačelnika ne znači da nismo i danas bili u kvartovima. Evo, ja ću sada otići u jedan dio grada Zagreba gdje također s našim građanima razgovaramo. Jučer smo tako bili na Jarunu, kolega Tomašević je bio, ne znam, u Sesvetama. Dakle, svaki dan ono što moraju od nas naučiti, a to je da treba biti s građanima i slušati građane. Građani su po prvi puta vidjeli da ih netko uvažava, da netko sluša njihove probleme i da to nisu pusta obećanja. Pokazat ćemo odmah neke stvari koje se mogu riješiti jednostavno. Da, ali problem nastaje možda već 17. svibnja kada se posloži gradska skupština, kada se vidi koje su liste, čije su liste i koliko mjesta dobile u toj gradskoj skupštini. Dakle, čak i ako Možemo potegne daleko više nego što ima sada, dakle, vi ste malo prije spomenuli oko 20 vijećničkih mjesta, vaš partner prirodni je SDP, međutim,
vidimo ove ankete ne idu u prilog, doista jako loše stoje trenutno sa listama, dakle bilo uopće moguće da pređu više od 5 mjesta. Koliko vi sad s jedne strane morate navijati za konkurenciju, uvjetno rečeno, ali u svakom slučaju da imate s kime većinu, jer ja doista bez SDP-a ne vidim s kim biste vi tu mogli eventualno s ovima koji prelaze prag ostvariti nekakvu suradnju. Da, može se dogoditi, ovisi o tome što će i gospodin Dont učiniti, to jest kome će pripomoći. Ukoliko Mosta, vidimo da je danas ovo što je bilo ekscesno, to nije bilo pitanje mladića od 14 godina. Gospodin Troskot bi trebao pogledati da u trenutku kad netko mjeri kukuruz, ta ima 30 godina, nema 14, i nije pitanje da... Naravno da se svi imamo pravo mijenjati, ali mislim da Most, koji je želio se pokazati jednom umjereno desnom strankom, mislim da je takav kandidat doista nije trebao. Dakle, nećemo imati veliki izbor, ali prosite, ukoliko Most ne pređe praga, moglo bi mu se to dogoditi, to po Dontu znači da ćemo ponovo mi profitirati. Ja se toplo nadam da nam možda neće trebati upravo nitko drugi osim SDP-a, koji bez obzira na ovakve sad ankete, mislim da su i oni učinili sad napore na koncu i da možda će dobiti 5 mjesta, njihovih bi bilo sasma dovoljno. Da, osim naravno Zagreba, imate još zanimljivih sredina gdje vi još očekujete da biste eventualno mogli ostvariti dobar broj zastupničkih mjesta, odnosno vijećničkih mjesta. Osijek je recimo tu dosta iznenadio vjerojatno i vas, s obzirom da vi isto niste imali baš za neku infrastrukturu stranačku, sporo to ide dosta, nije to jednostavan zadatak napraviti svoje podružnice po gradovima. Imate u Splitu, u Rijeci, gdje još računate da bi se moglo dobiti dobar rezultat i možda biti negdje odlučujući faktor za većinu. Pa kao što smo znali govoriti da ćemo promijeniti Skupštinu, pa ćemo sada promijeniti i Zagreb, nadam se da ovaj neki dobar val dobrog osjećaja za pravu promjenu, ja to vidim kako sam stvarno stalno na cesti, da ljudi govore vratili ste nadu da se stvari mogu mijenjati. Strašno puno prilazi mladih ljudi, vrlo entuzijastični, to su druge stranke zaboravile. Dakle, uplele su se u svoje neke ili političke igre ili u klasični klijentelizam. Mi ćemo sigurno dobiti Korčulu i to baš Nova Ljevica zajedno sa Srđe Grad. Imamo i svoju kandidatkinju za županicu. Imamo odličnu suradnju sa Srđe Grad, koje također kao aktiviste trebalo nagovarati Srđe Naš da postanu politička stranka. Split vrlo dobro stojimo također u zajedničkoj koaliciji. Imaćemo vijećnike. Ako bude sreće, možda ćemo biti najveći oporbeni klub u vijeću i to će biti velika promjena za Split. Velika je promjena i za Split da smo jučer u tom Splitu, koji je također pun ekscesa vezano uz različita svjetonazorska pitanja, jučer imali veliki transparent o antifašisti Evrope, ujedinimo se u počast, u stvari pobjedi nad fašizmom i danom Evrope. Rijeka vjerojatno će imati svoje vijećnike i Pula je vrlo izgledna, također i županija Istarska kao i županija Primorsko-goranska. Dakle, ovo malo vremena, mi smo svi relativno mlade stranke, nismo do sada imali puno resursa. Mislim da je to dobar početak, do parlamentarnih izbora bit će promjena. Pratit ćemo naravno izbore u nedjelju, vidjet ćemo kako će se posložiti ta situacija kada su u pitanju skupštine, odnosno gradska vijeća, i u konačnici gdje ćemo sve dobiti gradonačelnika, a gdje idemo u drugi krug. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Mi idemo na kraću stanku, nastavku emisije. Bavit ćemo se jednom drugom temom, ali dosta važnom. Tiče se stanja u KBC-u Sestre Milosrdnice. Vidjet ćemo zapravo što se i danas tamo dogodilo. Tužbe za mobbing padaju, vrlo loši odnosi. Naš gost bit će član izvršnog odbora Hrvatske liječničke komore i dopredsjednik HUBOL-a Boris Ueć.